Prošli ko što smo jučer najavili, danas upućujemo u saborsku proceduru izmjene i dopune kaznenog zakona i to u dijelu kojim se u potpunosti ukida zastara za sva kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta. Ponovit ću, dakle, vi ste vjerojatno svjesni da smo do sada imali situaciju da zastara ne postoji samo za ona kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta koja spadaju pod takozvana teška kaznena djela spolnog zlostavljanja. I s obzirom na to da u samim postupcima koji su dugotrajni, u postupcima koji su vrlo često retraumatizirajući za djecu, u postupcima koji su vrlo često nastupaju godinama nakon što se zlostavljanje dogodilo, da je vrlo teško dokazati sve one objektivne uvjete kažnjivosti za to da se radi o teškom kaznenom djelu, mi tražimo i ukidanje zastare, dakle, za sva djela koja se nalaze u 17. glavi kaznenog zakona, plus tražimo i to da za sva kaznena djela spolne zlouporabe djeteta mlađeg od 15 godina, jednako tako za zadovoljenje pohote pred djetetom mlađim od 15 godina, podvođenje djeteta, mamljenje djece za zadovoljavanje spolnih potreba, te iskorištavanje djece mlađe od 15 godina za pornografiju, da sva ta kaznena djela, minimalna kazna bude 5 godina, a ne kao do sada 1 ili 3 godine. Zašto je to također važno? To je važno zato jer za ona kaznena djela za koja je minimalna kazna zapriječena 5 godina, smatraju se teškim kaznenim djelima i to povlači onda i određene posljedice i u samom postupku i u kvalifikaciji tih djela. Razlog za naš prijedlog na kojem smo radili u proteklih tjedan dana je poplava zapravo sumnji, ali i dokaza o teškim kaznenim djelima na štetu djece i to vrlo često od strane osoba koje su im bliske ili kojima su povjerene na čuvanje. Konkretno vidjeli smo i to da unutar crkve postoji jako velik zapravo broj prikrivenih kaznenih djela na štetu djece. O tome je govorio i nadbiskup Uzinić proteklog tjedna i ono što je sada evidentno jest da je siva zona, odnosno broj neotkrivenih kaznenih djela na štetu djece izrazito velik. On je izrazito velik zbog toga što djeca vrlo često nisu zbog srama, stida, osjećaja ugroženosti, ali i odnosa moći koje zlostavljač prema njima ima, spremna o tome govoriti, spremna o tome svjedočiti ili se povjeriti bilo kome bliskome. Zbog toga najčešće do otkrića takvih djela dolazi desetljećima nakon što su ona počinjena. Zbog odredbe o zastari, takva kaznena djela do sada su prolazila nekažnjeno. Da bi imali efikasni sustav borbe protiv spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djece, nije dovoljno samo ovo što predlažemo. To će poboljšati situaciju, ali nije dovoljno. Ključna je još jedna stvar, a to je da država jasno poruči, između ostalog Katoličkoj crkvi, da se neće tolerirati nikakve odgode prijavljivanja kaznenih djela počinjene na štetu djece zbog takozvanih internih istraga koje se prioritetno prvo provode unutar crkve. Dakle, tražimo da se pošalje jasna poruka da onaj ko ne prijavi kazneno djelo na štetu djeteta počinjeno unutar crkve čini kazneno djelo neprijavljivanja kaznenog djela koje postoji u kaznenom zakonu. I to mora biti jasno. S tog razloga cijenimo što je nadbiskup Uzinić jasno rekao da je po otkrivanju takvih djela nužno ih odmah prijaviti i policiji i DORH-u, ali isto tako što je tražio da se ukine zastara na ova kaznena djela, jer je vjerojatno i sam shvatio
da upravo zastara najviše štiti zlostavljače. Ponovit ćemo. Ovim izmjenama dobit ćemo puno efikasniju zaštitu djece od spolnog zlostavljanja, ali uvjet da se efikasno provode postupci je taj da država na drugačiji način tumači Vatikanske sporazume, a taj način je taj da oni ne mogu biti iznad Ustava i iznad zakona i da se sva kaznena djela počinjena i unutar crkve moraju odmah prijavljivati policiji. Ja bih samo sad zamolila još kolegicu Kekin da sa aspekta struke zapravo kaže zašto je izrazito važno da ne postoji zastara za ovaj tip kaznenih djela. Ja ću samo reći da sam u ovih 2,5 godine kada primamo građane imala nekoliko susreta sa roditeljima, ali i ljudima koji vode određene udruge upravo po tom pitanju, gdje su tražili zapravo ukidanje zastare za sva takva kaznena djela, jer su u doticaju zapravo sa žrtvama shvatili koliko je teško zapravo progovoriti o tome i koliko je teško pokretati takve kaznene postupke nakon 10, 15, 20 godina i koliko zlostavljača je zapravo zaštićeno institutom zastare. Hvala. Hvala vam svima. Da, mislim da je ovo jedna od najvrednijih inicijativa koje upućujemo. Ja mogu reći, dakle, iz onog što sam učila, ali iz iskustva rada sa žrtvama spolnog zlostavljanja u djetinjstvu, što su mahom bile odrasle osobe, ja sam odrasli psihijatra, tako kažem, da djeca žrtve vrlo često, dakle, razlozi zašto oni to ne prijavljuju spadaju u dvije kategorije. Jedni su oni na koje teško imamo utjecaja u smislu da zlostavljači u takvoj djeci često izazivaju osjećaj srama, osjećaj krivnje, osjećaj da djeca na neki način sama doprinose toj situaciji, osjećaj straha, osjećaj ugroze jer im se prijeti da će ih se raskrinkati, da će se objaviti, da će se osaznati. Izazivaju osjećaj zbunjenosti radi toga što vrlo često radi o osobama od povjerenja, osobama za koje su njihovi roditelji, njihovi najbliži rekli to su ljudi kojima trebate vjerovati. Sva ta kombinacija dovodi do toga da djeca o tome ne progovaraju. Drugi set problema je da i u situacijama u kojima djeca progovaraju, često okolina nije u stanju to podnijeti, radi čega dolazi do zataškavanja od strane bliskih osoba. Dakle, to je prva stvar. Radi toga se vrlo često dolazi do toga da djeca tek u odrasloj, odnosno ljudi kad dođu u odraslu dob, su u stanju s time se suočiti. Ja sam imala puno slučajeva, ne da su ljudi to u sebi tajili, nego da su tek osvijestili u odrasloj dobi. Da su tek u odrasloj dobi kroz psihoterapije i različite refleksije došli do toga što se zapravo dogodilo, jer je to potiskivanje bilo tako duboko, jer je trauma toliko duboka. No onaj drugi set problema koje imamo je zapravo slabost sustava u tome da odvrate počinitelje i da ojačaju žrtve. O tome pravobraniteljica za djecu govori zaista, ja bih rekla, mislim to su godine su u pitanju. Tu imamo problem da osim zakona koji omogućava zastaru i to da se izvučete bez problema, sudski postupci su izrazito spori, užasno se dugo donose i na taj način zapravo retraumatiziraju žrtve, dakle presude, a te presude su vrlo često preblage. Mi smo prošle godine slušali o onom skandalu gdje je čovjeku koji je bio optužen, dakle za silovanje 8-godišnje djevojčice, umanjena kazna na račun toga da je branitelj. Dakle, takvi postupci hrvatskog sudstva jasno pokazuju i poručuju žrtvama da se ne javljaju. Drugi set problema je da se često u takvim situacijama vidi i neadekvatno medijsko izvještavanje koje dodatno tome doprinosi, ali također znamo da kada žrtve iskupe hrabrost, kao što je u ovim slučajevima, dobe poruku da zapravo se ništa više ne može učiniti jer je zapravo nastupila zastara. I mi smatramo dakle da ono gdje mi možemo u ovom času djelovati je da barem izuzmemo takve slučajeve. Mislim, ne vidim zašto bi tu i tko bi tu od bilo koga ko sjedi u Saboru mogao imati problema s ovim prijedlogom. Mislim, za šta se onda zalažu, mi istražimo da najhitnije stave ovaj čistko suza prijedlog na dnevni red i da najhitnije izglasamo i barem u toj mjeri zaštitimo našu djecu u situaciju u kojoj toga ima, vidimo po izvještajima pravobraniteljice, sve više. Hvala vam.
Samo još da napomenem da tražimo, dakle, ukidanje zastare i za kazneni progon, ali i za izvršenje kazni. Ja? Dakle, postoje dvije vrste zastare, jedna za kazneni progon, druga je za izvršenje kazne. Dakle, za oba slučaja, zapravo za oba instituta tražimo ukidanje instituta zastare uz ovo povećanje minimuma, dakle, za kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djece mlađe od 15 godina na 5 godina. Samo da vam možda još i plastično objasnim. Dakle, trenutni minimum je 3 godine. Vrlo često vi znate da sudska praksa pokazuje da se kazne izriču oko minimuma, a nekada se i sudskim ublažavanjem kazne smanje ispod tog minimuma. Dakle, kazneno djelo spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta pokriva kazneno djelo izvršenja spolnog odnošaja ili s njim izjednačene spolne radnje s djetetom mlađim od 15 godina. Dakle, za to ne može minimalna kazna biti 3 godine. I to mora spadati u teška kaznena djela za koja je minimalno zapriječena kazna 5 godina. Ja? Samo da znamo o čemu razgovaramo. A pod teškim kaznenim djelima vam se smatra samo ako dokažete da je pri izvršenju spolnog odnošaja s djetetom došlo do možda da vam ponovim, dakle, do teške tjelesne ozljede, fizičke ozljede, smrti djeteta i tako dalje. Dakle,